Streljačko društvo Virovitica 1861 29. prosinca organiziralo je novogodišnji turnir za kategoriju seniora. Turnir s početkom u 16 sati održan je u Domu strijelaca. Nešto više o samom društvu, organizaciji i takmičenjima saznali smo u razgovoru sa predsjednikom gospodinom Zdravkom Ružičićem, članom izvršnog odbora gospodinom Dragutinom Tarijem te tajnikom streljačkog društva gospodinom Milanom Nemetom. Recite nam nešto o streljačkom društvu Virovitica 1861. Streljački klub Virovitica 1861 je klub koji je osnovan protekle godine i nastao je spajanjem više klubova koji su djelovali na području Virovitičke općine. To je klub koji ima sada trenutno oko 10 instruktora streljaštva, imamo 5 trenera streljaštva sa položenim ispitima, klub koji ima svoj pomladak i svoju budućnost. Možete li nam nešto reći o održanom novogodišnjem turniru? Tko je organizator i tko je sve sudjelovao u takmičenju? U novogodišnjem turniru su sudjelovali kadeti, to znači đaci iz osnovne škole, njih jedno 50-ak, i danas su seniori, njih jedno 20-ak. I današnji rezultat mogu vam kazati, prvi je Zvonko Botić sa 83 kruga, drugi je Tomo Zdjelar sa 82 kruga i treći je inženjer Kovačević sa 81 krugom. To znači da je razlika samo po jedan krug među tima najboljima. Kakve planove ima streljačko društvo za sljedeću godinu? Pa streljačko društvo ima puno planova, međutim mislim da je osnovni plan rad sa mladima, što smo dokazali tijekom ove godine. U našem društvu ima gotovo 60 učenika osnovnih škola iz Virovitice i srednjih škola iz Virovitice. Znači osnovni plan je rad sa mladeži i evo ovakvi turniri, odnosno bavljenje sportskim streljaštvom među seniorima. Nadamo se da će streljaštvo, pogotovo streljačko društvo Virovitica 1861, zauzeti ponovo mjesto među prvima, odnosno među ostalim sportovima koji su najbolji na području grada Virovitice. Ovaj novogodišnji turnir, kao i mnogi prije njega, pokazatelj je dobrog uspjeha streljačkog društva. Nadamo se da će ruke naših strijelaca i dalje ostati mirne, a rezultati dobri kao i dosadašnji.